najavljeni prosvjedi baš protiv HDZ-a ispred vaše stranke. Što očekujete od njih? Mislite li da oni mogu biti masovni? Dio oporbe također podržava, ne samo da podržava, nego pozvao građana na te prosvjede. Pa, to je naš stav, potpuno jasan. Dakle, legitimni su, živimo u demokratskom društvu, svi su prosvjedi provedeni sukladno zakonu legitimni, one su odraz svakodnevnice u kojoj živimo, oni se događaju i diljem država članica Europske unije. Prema tome, to je nešto što je u demokratskom društvu dozvoljeno, jasno i legitimno. No isto tako treba reći da su organizatori tih prosvjeda i oni isti koje smo svjedočili tijekom ove pandemije, da su to antivakseri koji imaju punu potporu jednog dijela oporbe, prije svega Mosta i Domovinskog pokreta. Pa me čudi, ja bih postavio pitanje takozvanoj lijevoj progresivnoj oporbi, imaju li oni išta zajedničko sa tim vrijednostima onih istih antivaksera i drugih političkih stranaka koji su, znate kako i na koji način, se zalagali za postupanje države u vrijeme pandemije. Pa evo, moje pitanje, hoće li oni, ta lijeva progresivna oporba, pozvati svoje članove da se pridruže onima koji su jasno za nas apsolutno, čiji su stavovi za nas apsolutno neprihvatljivi. U tom slučaju mi se nismo, takvim se skupom nećemo impresionirati, mi ćemo raditi ono što smo zacrtali, a to je, malo sam prije spomenuo, donošenje mjera kako bismo nadišli ovu krizu.